Dobro večer, jel se čujemo? Dobrodošli na Večer kemije. Večer kemije je događaj koji organizira Društvo za promociju znanosti i kritičkog mišljenja. Ujedno taj događaj je i dio ciklusa kemijsko-inženjerskih radionica Hrvatskog društva kemijskih inženjera i tehnologa, a također je i dio programa Zimske škole kemije za darovite učenike koji se održava ovaj tjedan u Rijeci. I to je u principu sve što sam ja htio reći za uvod i nas će biti tri predavača. Moj prvi gost, odnosno prvi gost Večeri kemije je Zvonimir Mlinarić. Zvonimir Mlinarić je, samo malo, nego to. Zvonimir Mlinarić je, dolazi iz Zagreba, student prve godine farmaceutsko-biokemijskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, a o njemu ćemo još pričati u drugom dijelu ovoga prezentacije. Pa evo, Zvonimire, izvoli. Čujemo se. Ok. Ja ću vam pokazati jedan pokus koji vi vjerojatno do sad svi ste vidjeli, ali niste nikad shvaćali kao pokus, a to je gorenje svijeće. Znači, najobičnije gorenje svijeće. Pa ajmo malo popričati sad o tome. Može li mi netko reći je li to endoterman ili egzoterman proces? Ima ovdje kemičara, znam da znaju. Endoterman. Zašto je endoterman, Viktore? Dobro, to je egzoterman proces zato što se oslobađa toplina, oslobađa se energija. Ja kad bih ovdje držao ruku, opekao bih se nakon nekog vremena, oslobađa se toplina. A je li to fizikalna ili kemijska promjena? Kemijska. Kemijska, zašto? Kemija, sedmi razred. Zašto je ovo kemijska promjena? Nastaju novi spojevi. Pa ako nastaju novi spojevi, ako je to kemijska promjena, onda mora imati nekakve reaktante i produkte. Što su reaktanti u ovoj reakciji? Što je potrebno da ovo gori? Što gori uopće ovdje? gori, mislim fitilj gori, da, to je točan odgovor, ali što se troši, što reagira? Parafin, znači vosak, i ne može goriti vosak samo od sebe, potreban mu je što? Kisik. Tako je. A što su onda produkti? Što nastaje? CO2 i H2O i još nešto može nastati. Elementarni C, dakle čađa. Kad bih ovdje stavio ruku ili pločicu, nekako nakon nekog vremena bi pocrnila jer bi se uhvatila čađa. E sad, kako brzina gorenja svijeće ovisi o količini reaktanata? Ovo je malo teže pitanje, pa ćemo se vratiti na njega još kroz predavanje. E sad, kako se zove dio fizikalne kemije koji se bavi brzinama kemijskih reakcija? To je već drugi razred srednje. Kemijska kinetika. E sad, možete se sjetiti da ako imate neku reakciju A2 plus B2 da daje 2AB, onda se izraz za brzinu reakcije može napisati ovako nekako. Dakle, promjena koncentracije po vremenu. E sad, koji čimbenici sve utječu na brzinu kemijske reakcije? Kako možemo ubrzati ili usporiti kemijsku reakciju? Hajde, dajte, dignite ruku, recite. Temperatura, koncentracija, reaktant. Kako temperatura utječe? Ubrzava reakciju. Kako količina reaktanata utječe? Tako je. Što je veća količina, odnosno koncentracija, to brže reagira. Što još? Kako još možemo ubrzati ili usporiti kemijsku reakciju? Katalizator ili inhibitor, naravno, ovisi agregacijsko stanje. Dakle, u plinovitom agregacijskom stanju će se ili u tekućem brže odvijati kemijske reakcije nego u krutini. Homogenost, usitnjenost krutih reaktanata, dakle što je veća površina, to će biti brža kemijska reakcija. Ako vi uzmete granulu cinka i ubacite u HCl, na primjer, sporije će reagirati nego da ga smrvite i da ga tada ubacite.
naravno koncentracije reaktanata produkata, katalizatora, inhibitora, otapalo. Ono što nisam spomenuli što je jako bitno je tlak. Ako imate plinovite reaktante ili produkte, onda i tlak može utjecati na brzinu kemijske reakcije. E sad, mi možemo definirati nešto, se zove red reakcije. Dakle, red reakcije za cijelu reakciju ili red po svakom reaktantu. Ako mi napišemo brzinu kemijske reakcije kao nekakva konstanta koja se odredi eksperimentalno, puta umnožci koncentracija reaktanata ili produkata potencirane na njihove stehiometrijske, potencirani na neki broj. Ne mora biti stehiometrijski koeficijent, ne mora biti ni cijeli broj, može biti negativan broj, nekakav racionalni broj. Onda M, N i O zovemo red reakcije s obzirom na taj svaki reaktant ili produkt, a M plus N plus O je red reakcije s obzirom na cijelu reakciju. I sad moje pitanje je, ok, ovdje imate još Arrhenisovu jednadžbu iz koje možete odrediti energiju aktivacije, odnosno možete vidjeti kolika energija vam je potrebna da bi se neka reakcija uopće dogodila. I zračenje naravno može utjecati. E sad, kojeg je reda gorenje svijeće s obzirom na vosak? Ajmo prvo vidjeti kojeg je reda s obzirom na kisik. Rekli smo da je kisik reaktant. Ako ima više kisika, hoće brže gorjeti, sporije gorjeti, ne ovisi o kisiku. Kako ovisi? Prvi red. Mislim, možemo pretpostaviti da je prvi red. To bi se eksperimentalno odredilo, ali možemo reći da je prvog reda. Dakle, što je više kisika, to će brže gorjeti svijeća. Ako uzmemo nekakvu inertnu atmosferu argona ili dušika, svijeća neće gorjeti. Ako stavite u nekakav koncentrirani kisik, odnosno zrak koncentriran kisikom, brže će gorjeti. A s obzirom na vosak, kako bi, što bi rekli? Sad pogledajte ovu sliku ovdje, to nije bez veze slika. Znači ovdje možda se ne vidi, ali imate crte. I sad, što mislite koliko je vremena potrebno da dođe od ove crte do ove tu i od ove do tu? Jednako, manje, više? Jednako, zašto? Pa jer je nulti red. Tako je. Tako je, Viktore. Zato što je gorenje svijeće s obzirom na vosak nultog reda, dakle, ne ovisi o koncentraciji voska. Barem za ovaj oblik svijeće. Pri ovom obliku svijeće, svijeća jednako brzo gori kad je cijela ili kad je pri dnu. E sad... Sad ćemo malo razgovarati o toj promjeni koja se tu dogodila. Znači, pomiješali smo otopinu A i otopinu B, dogodilo se nešto da smo recimo radili u većoj posudi u Erlenmeyerovoj tikvici, onda bi to izgledalo ovako. I sad vas pitam, recimo u usporedbi s ovom prvim pokusom, je li ovo fizikalna ili kemijska promjena? Kemijska. Ima neko da misli drugačije? Jel se svi slažemo da je to kemijska promjena? Evo imamo jedno mišljenje fizikalna, to ćemo uzeti u obzir, dobro. Koje su sličnosti, a koje su razlike između kemijske promjene koje se događa ovdje i koja se događa kod gorenja svijeće? Po čemu su te dvije kemijske reakcije slične? Svijetli. Znači jedna i druga svijetli, točno. A po čemu se razlikuju? Ajmo nabrojati, znači po čemu se razlikuje? Neko je rekao po boji. Dobro, znači razlikuje se po boji svjetla. Po čemu se još razlikuje? Znači, ovo kad bi stavio tu ruku speko bi se, ovo mogu bez problema, ako neko hoće može doći, ali nemojte sad svi navaliti. Može jedan predstavnik publike doći probat. Znači, ovoga nije se baš nešto jako zagrijalo. Što mislite, je li ovo endoterman ili egzoterman proces? Ovo je teško pitanje. Ko misli da je endoterman? Ko misli da je egzoterman? Znači imamo jedan endoterman, jedan egzoterman, koji su zdržan? Dobro. Pametno. Ovo je teško pitanje. Odgovor na to pitanje, ovo je egzoterman proces. Znači egzoterman proces, ali je puno manje egzoterman nego ovaj tu proces. Ovaj proces je jako egzoterman, a ovaj proces je slabo egzoterman. Da bismo ustvrdili da je on egzoterman, trebali bi staviti unutra jedan termometar koji može očitavati razlike od 0,1 Celsijusov stupanj i onda bismo vidjeli da se temperatura te reakcijske smjese isto povećala, ali ne ni približno tako jako kao kod gorenja svijeće.
Takva pojava koju ovdje svjedočimo, znači koju ovdje gledamo, se zove hladno svjetlo, zato što se temperatura reakcijske smjese gotovo da se i nije povećala, znači vrlo je praktički je hladna u odnosu na plamen. I konkretno ovdje se radi o reakciji kemiluminescencije, jer je ta luminescencija izazvana kemijskom reakcijom. Najpoznatiji primjer kemiluminescencije je oksidacija luminola. Ovo ovdje što gledate nije oksidacija luminola, to je jedna druga reakcija, poslije ću vam reći koja je. A kad smo već spomenuli luminol, da kažemo nešto i o luminolu. Luminol je hidrazid triaminoftalne kiseline. Ovdje tu je prikazana struktura, odnosno model molekule luminola. Ako pogledamo kako taj model izgleda, dakle ovdje prepoznajemo benzenski prsten. Na benzenskom prstenu prepoznajemo aminoskupinu, tu prepoznajemo znači dvije karbonilne skupine, znači on je derivat ftalne kiseline, tri aminoftalne, znači ovo je pozicija 1, 2, 3, znači u položaju 3 ima amino, to bi bila ftalna kiselina i tu ima derivat, znači on je derivat hidrazina. Hidrazin je spoj koji je dušikov analog vodikovog peroksida. Kao što imate vodu i vodikov peroksid, tako imate amonijak i hidrazin. Znači, hidrazid triaminoftalne kiseline. Inače, on se može relativno lako pripraviti. To je jedna vježba koja se može napraviti u školskom praktikumu. Znači, u jednom dobro opremljenom školskom praktikumu može se krenuti iz trinitroftalne kiseline. Onda se trinitroftalna kiselina u reakciji sa hidrazinom napravi hidrazid trinitroftalne kiseline i onda se ona reducira u hidrazid triaminoftalne kiseline ili luminol. E sad da vidimo što se događa kod oksidacije luminola. Oksidacija luminola je proces koji izgleda slično ovome, samo traje puno kraće. Da sam ja tu uzeo luminol i da sam napravio tu reakciju, ona bi zasvijetlila i prestala svijetliti. Znači to bi možda nekih 10-20 sekundi svijetlilo i svijetlo bi prestalo. A kao što vidimo, ova reakcija traje puno duže od oksidacije luminola. Kod oksidacije luminola, znači ona se događa u baznoj sredini, tu ne znam koliko vidite, piše KOH u dimetil sulfoksidu. Znači ta baza otkida ove protone i dobivamo dianion. Taj dianion se stabilizira, znači stabilizira se redundantno tako da ovaj negativni naboj se rasporedi na kisike. I sad uz nekakav zgodan katalizator, a zgodan katalizator za tu reakciju su metalni kationi, veže kisik iz zraka i dobivamo jednu ovakvu strukturu. I sad tu izlazi molekula dušika i dobivamo ovu neku strukturu koja ima zvjezdicu. Zvjezdica nam u kemiji znači pobuđeno stanje. To znači da je ova ovdje molekula u pobuđenom stanju. Što znači pobuđeno stanje? To je recimo kao kad bi ja sad tu napravio stoj na rukama. Kad bi to napravio, ja bi bio u jednom nestabilnom stanju i samo bi čekali kad ću past. Ne? I ovoga, zato neću to napraviti. I znači ova molekula je u pobuđenom stanju i ona se relaksira, kažemo da se relaksira, odnosno otpušta tu svoju energiju u obliku svjetlosti, čija boja je ovisna o elektronskoj strukturi te molekule. Ono što si treba, ovo je relativno složena reakcija, ali ono što je dobro da si zapamtite iz ove reakcije, što će nam trebati dalje, što smo zapravo naučili. Dakle, naučili smo što je to ftalna kiselina, naučili smo da u ovoj reakciji trebamo imati jedan katalizator, naučili smo da se neka mala molekula veže, u ovom slučaju molekula kisika, i da neka druga mala molekula izlazi van. Izlaskom te druge male molekule dobivamo pobuđeno stanje i to pobuđeno stanje se relaksira otpuštanjem svjetlosti. To je ono što je zajedničko kod velike većine kemiluminescentnih reakcija. Vjerojatno ste vidjeli u kriminalističkim filmovima i serijama da se oksidacija luminola kao reakcija upotrebljava u forenzici za dokazivanje tragova krvi. Znači na poprištu zločina gdje je bilo tragova krvi, koliko god da se zločinac trudio ukloniti te tragove krvi, uvijek će ostati iz hemoglobina kationa željeza koji onda kataliziraju tu reakciju. Onda kad se poprska to mjesto sa otopinom luminola, onda ona počne svijetlit i to mjesto gdje svijetli to su mrlje od krvi. To ste vjerojatno vidjeli ovoga u tim serijama i filmovima.
Dakle, u dosadašnjem tijeku predavanja naučili smo da postoje dvije vrste svjetljenja u prirodi. Jedna koja se zove inkandescencija, to je ono gorenje, žarenje ili toplo svjetlo. To je ono što fizičari zovu zračenje crnog tijela. Znači, to je onaj tip svjetlosti gdje je boja i intenzitet svjetlosti funkcija zagrijanosti tijela. Što je tijelo ili sustav zagrijaniji, to jače žari, jače svijetli i boja se, znači, proporcionalno tome pomiče prema manjim valnim duljinama. Dok drugi tip svjetljenja je luminescencija ili hladno svjetlo, kod koje imamo svjetljenje koje nije u nikakvoj ovisnosti sa zagrijanošću tijela, niti je boja te luminescencije u vezi sa temperaturom. Pa sad imamo jedno zgodno pitanje, možete li mi navesti primjere inkandescencije i luminescencije u prirodi? Koji bi bili primjeri inkandescencije u prirodi? Vulkan, odlično, dalje. Molim? Požar, dobro. Zvijezde, je li nekom palo na pamet? Znači zvijezde svjetle, ovoga, na taj, sunce, odlično. A koji bi bili primjeri luminescencije u prirodi? Krijesnice, evo krijesnica. Tako je, znači svjetleće životinje, tu pojavu onda zovemo bioluminescencija, kad je izvor svjetljenja ovoga neki živi organizam. Osim krijesnica, postoje ovo je jedan dosta egzotičan primjer za koji vjerojatno niste čuli, dakle ličinke novozelandske mušice. Novozelandska mušica je jedna ovoga vrsta koja živi samo u špiljama i to ne biste vjerovali na Novom Zelandu. I onda one imaju te ličinke koje gore ovako na plafonu od te špilje ispletu nekakve sluzave niti i onda dok su tako male ličinke one svijetle i onda ovi drugi recimo kukci i životinje koje žive u špilje onda one misle da je to gore otvor pa polete prema nebu i onda se zalijepe za ove tu sluzave niti i onda ih ove ličinke pojedu i tako se hrane. Onda kad odrastu, kad postanu odrasle, novozelandske mušice onda više ne svijetle. E sad svaka od tih vrsta koje svijetle imaju nekakav svoj spoj koji svijetli koji se zove luciferin. Ovdje je struktura luciferina krijesnice. I sad da vidimo, ovo je pojednostavljeni prikaz kemijske reakcije koja se događa u krijesnici. Znači, luciferin krijesnice uz neki katalizator, koji je u ovom slučaju luciferaza, enzim luciferaza, veže na sebe kisik i nastaje jedan, zapamtite si dobro ovu ovdje strukturu, ovo je jedan četveročlani prsten sa dva atoma ugljika i dva atoma kisika. Zapamtite si tu strukturu zato što će se ona još ponavljati u ovom predavanju. Znači, četveročlani prsten sa dva kisika i dva ugljika i na jednom od tih ugljikovih atoma je karbonilna skupina. I sad se događa da izlazi van molekula ugljikovog dioksida, CO2, i nastaje nešto što ima na sebi zvjezdicu, a to smo naučili večeras da ta zvjezdica znači pobuđeno stanje. Znači, ovo je molekula oksiluciferina u pobuđenom stanju i onda ona se relaksira u osnovno stanje emisijom svjetlosti, čija je boja funkcija elektronske strukture te molekule. I sad možemo povući paralele između one reakcije koju smo vidjeli malo prije, oksidacije luminola i oksidacije luciferina. U jednom i drugom slučaju imamo reakciju s jednom relativno malom molekulom, molekulom kisika, to je i tu i tamo bila molekula kisika, tamo je izlazio dušik, a ovdje izlazi ugljikov dioksid, to je s jedne strane razlika, ali jedno i drugo je nekakva mala molekula koja izađe, kad ta mala molekula izađe dobivamo pobuđeno stanje i to pobuđeno stanje se relaksira emisijom svjetlosti. Evo sad dajem Zvonimiru da nastavi. Evo ovako, uz ove bioluminescentne organizme koje smo već vidjeli, postoji i bioluminescentne gljive. Jeste ikad vidjeli bioluminescentne gljive? Vjerojatno niste, nisam ni ja. Zašto? Zato što je ovo slikano sa jako dugom ekspozicijom. Znači, one u prirodi kad ih vidite ne svijetle ovako, nego jednostavno pod kamerom se može učiniti da svijetle tako i navodno postoji 80-ak poznatih vrsta. To bi neki biolog trebao potvrditi, ja ne znam koliko ih je, ali uglavnom i one svijetle. E sad, postoje, neko je bio spomenuo tu svjetlače bičaše, znači postoje i svjetlači bičaši koji žive u vodama i ovo je primjer jedne takve zajednice
jednog takvog ekosustava gdje na površini mora, vi vidite kao da more svijetli, zapravo oni imaju sličnu reakciju, reakciji bioluminescencije krijesnice, samo što je na površini mora i oceana. Onda vidjeli ste vjerojatno u filmovima i crtićima ovakve ribe udičarke, neko je bio spomenuo iza lignje, pa da, ribe, blizu. I navodno, to isto postoji podatak, ne znam koliko je provjeren, da 80% vrsta koje žive na dubinama gdje sunčeva svjetlost, danje svjetlo nikad ne dopire, posjeduju nekakav organ, kakav takav, za bioluminescenciju. To je obično nekakva ovakva udica ispred glave koja svijetli i oni se mogu orijentirati u prostoru. E sad, ovo je ovako malo primjer, ali ono što je dosta bitno je meduza Aquarea Victoria. I zašto je ta meduza bitna? Dakle, ona isto posjeduje svojstvo bioluminescencije, a bitna je zato što je iz nje izoliran GFP, zeleno fluorescirajući protein, još 60. godina je izoliran i opisan, ali iz meduze, da, je izoliran ovaj GFP. Zašto je on bitan? On je bitan u genetici, u molekularnoj biologiji, jer vi možete taj GFP, odnosno možete gen za ekspresiju GFP-a, ugraditi u genom kraj nekog gena kojeg želite vidjeti u kojim tkivima, u kojim stanicama je eksprimiran. Dakle, vi ne možete pod mikroskopom gledati, ne možete gledati gene, ne možete gledati molekule, to mora biti jako dobar mikroskop, ali ako ugradite GFP kraj nekog gena, vi možete vidjeti jednostavno pod mikroskopom kad zasvijetli da se tu eksprimirao taj gen. I to je napravilo ono jedno ogromno otkriće u genetici, u molekularnoj biologiji, i ako će se itko ikad baviti genetikom, molekularnom biologijom, sigurno će, ako već nije radio, raditi sa GFP-om. I za to je dodijeljena Nobelova nagrada 2008. godine, tako da to pokazuje kako je to veliko otkriće. Ali mora se to naravno komercijalizirati. Tko će drugi nego Japanci? Napravili su Glowfish. Jednostavno su ugradili GFP, odnosno ne samo GFP, postoji crveno fluorescirajući, žuto fluorescirajući i tako. Ugradili su te fluorescirajuće proteine jednostavno u ribice, one počinju proizvoditi u svojim tkivima jednostavno taj protein i one svijetle. Naravno, ne svijetle pod danim svjetlom ovako baš, nego je to više pod UV lampom. Ok, sad, do sad smo se bavili biologijom, malo sad se opet bavimo kemijom. Američki kemičar Chandros je istraživao kemiluminescentne reakcije. On se je postavio, dakle, u njegovo doba je već bila poznata reakcija oksidacije luminola kao jedna reakcija koja svijetli. Međutim, on se je postavio zadatak da nađe neku reakciju koja svijetli još duže i kod koje je svjetlo, koje je svjetlo intenzivnije i duže traje, znači da se možda može i komercijalizirati ta reakcija. I onda je tako miješao razne tvari, razne stvari isprobavao u nadi da će naletiti na neku takvu zgodnu reakciju. I onda je 1963. godine otkrio da ako pomiješa ova tu dva reaktanta, e sad ćemo reći što je to. Ovo tu je diklorid oksalne kiseline ili oksalil klorid. Što je oksalna kiselina? Oksalna kiselina je najjednostavnija dikarboksilna kiselina. Znači, učili ste monokarboksilne, učili ste dikarboksilne. Dikarboksilne kiseline su, da se podsjetimo, one koje u molekuli imaju barem dvije, odnosno koje imaju točno dvije karboksilne skupine. I najjednostavnija moguća dikarboksilna kiselina je oksalna kiselina. Klorid te kiseline se zove oksalil klorid. Ovo je tu H2O2, jel mi znate reći što je H2O2? Ajmo, to znamo. Osnovna škola, vodikov peroksid. Bravo Viktore. Molim jedan pljesak za Viktora. Dobro? Znači, ovo je vodikov peroksid. I sada, ako je pomiješao oksalil klorid sa vodikovim peroksidom, i ako je u reakcijskoj smjesi bilo antracena, a što je antracen? Ajoj! Kako sam ovo uspio napraviti, dobro? Znači, ako je u reakcijskoj smjesi bilo antracena, a antracen je jedan aromatski ugljikovodik, znači tri prstena ima, imamo benzen, naftalen i antracen, jel se sjećate? Vidjet ćemo, pokazat ću strukturu, ne bojte se. Onda je primijetio slabi bljesak plave svjetlosti. Slabi bljesak plave svjetlosti, i to mu je bio znak da je na dobrom tragu. To je bio znak da ako nešto još malo modificira u ovoj reakciji, da bi možda mogao doći do onoga što si je zadao kao cilj. Pa što je on napravio? On je umjesto oksalil klorida uzeo
ovakve spojeve. Na prvi pogled sad to izgleda kao nešto totalno drugačije od oksalil klorida, ali ako malo bolje pogledamo, u sva tri ova spoja prepoznajemo kao zajednički strukturni motiv oksalnu kiselinu. To su zapravo difenilni esteri oksalne kiseline. Ovo je triklorfenil, znači triklorfenil, bistriklorfenilni ester oksalne kiseline, ovo je dinitrofenilni ester oksalne kiseline, a ovo ovdje nećemo ni pokušat nazvat, ali srećom imaju kratice TCPO, DNPO i CPPO, pa ćemo ih po tome ovoga pamtit. Znači, to su takozvani aktivirani esteri oksalne kiseline. Ako umjesto oksalil klorida uzmemo aktivirane estere oksalne kiseline, onda reakcija ide bolje. Druga stvar koju je otkrio je da ako umjesto antracena uzme 9-10 difenil antracen, pa smo tu jedno odgovorili na pitanje što je antracen. Antracen je ovaj tu spoj bez ova dva fenila. To bi bio antracen, a kad ima ova dva fenila, onda se zove 9-10 difenil antracen. Taj spoj, kad se doda umjesto antracena i kad se uzme neki od ovih spojeva, onda to više nije slabi bljesak plave svjetlosti, nego onda dobijete ovo. I to je ujedno i odgovor na pitanje. Dakle, obećao sam da ću tijekom predavanja objasniti što se tu događa. Evo, to je u biti ono, dakle, to sam nabrojao sad reaktante koji se nalaze u ovoj reakcijskoj smjesi. E sad idemo pokazati koja je jednadžba te reakcije. Dakle, ovdje sam nacrtao difeniloksalat, namjerno sam izostavio one substituente koji su različiti, koji mogu biti klor, nitro ili nešto treće, jer nam nisu bitni za razumijevanje reakcije. Pravit ćemo se da je to difeniloksalat. Sa molekulom vodikovog peroksida reagira, nastaje ova perkiselina uz otpuštanje jedne molekule fenola i nakon što otpusti jednu molekulu fenola, onda ciklizira, znači otpusti drugu molekulu fenola i ciklizira u jedan spoj koji se zove dioksetandion. Evo, Zvonimir će vam pokazati model ovdje molekule. Ovdje imamo model ove molekule dioksetandiona i sad moje pitanje je, može li mi netko reći molekulsku formulu ovoga? Znači, crno su atomi ugljika. Prepoznajemo četverokut, jeste to negdje već vidjeli danas. Nekakav četverokut s dva ugljika i dva kisika i dvije karbonilne skupine imamo. Molim? Da, tamo kod je, tako je, kod luciferina smo to vidjeli. Znači, ponavljaju se stvari. E sad, koja bi bila molekulska formula toga? Koliko ima ugljika u ovoj molekuli? Čekaj, di vidiš četiri ugljika? Koliko crnih kuglica ima? Koliko ima crnih kuglica tu? Dvije. A koliko ima crvenih kuglica? Četiri. Ako je crno ugljik, onda je C2O... Bravo mi je. Drži to. C2O4. A koja bi bila... Koja je empirijska formula? Da vidimo razliku između molekulske i empirijske formule. Koja bi bila empirijska formula? CO2. Znate CO2. Još neki spoj koji ima empirijsku formulu CO2? Osim ovog. Koji još spoj ima empirijsku formulu CO2? CO2. CO2, pa naravno. E sad, vi ste u školi učili okside ugljika, naučili ste ugljikov monoksid CO, naučili ste ugljikov dioksid CO2 i ovo je još jedan oksid ugljika koji ste naučili. Dakle, ne postoje samo dva oksida ugljika, ovo je treći, postoji ih još. Dakle, vi ste večeras naučili još jedan novi oksid ugljika i to je velika i važna stvar. E sad, još nismo došli do kraja ove reakcije, ali ćemo sad napraviti jednu digresiju sa CO2. Ja sam iz Zagreba donio jednu bocu CO2. Daj mi, molim te, skini ovaj parafilm. Ovo će sad biti prvi put da radim jedna ruka mikrofona, druga ruka pokus. Vidjet ćemo kako će uspjet. Ali srećom imam asistenta. Samo skini. Čekaj, ali nemoj da... Daj mi drži mikrofon. A dobro, hajde, skinuli smo ga. Znači, ovako, ovdje imamo bocu CO2. Sad ćemo pažljivo otvoriti da nam ne pobjegne van CO2. Daj mi otvori ovo. Otvori, samo otvori, tako. Ovdje piše NaOH. Šta je NaOH? Ajde, to znate, osnovna škola. NaOH, natrijev. Ajde, nemojte se sramotiti.
daj malo otvori. Natrijev hidroksid. Sad ćemo malo natrijevog hidroksida sipnut nutra. Dosta će biti, zatvori. E, ovo tu nije rakijica, to je voda. Uli vode. I brzo zatvori. Čekaj. Čekaj, tako. E, sad znači imamo bocu sa CO2, daj zatvori ovo. Uvijek NaOH moramo brzo zatvoriti, znate zašto? To smo danas učili, jučer. Znači ovako, ovdje imamo bocu CO2 i unutra smo stavili NaOH i stavili smo vode. I sad se NaOH otapa u vodi i ovoga... I sad da vidimo šta će se dogoditi. Što se događa sa bocom? Zašto se to dogodilo? Pa dobro, lako što se zagrijala, ali ovoga... Šta se još dogodilo osim što se zagrijala? Znači, di je nestao CO2? Znači, NaOH je vezao CO2 i ovo je bila demonstracija kako zapravo atmosferski tlak koji je cijelo vrijeme oko nas je zapravo veliki tlak koji može zdrobiti bocu ako u njoj nema ničega. Znači, nema više plina, nema više CO2, NaOH je reagirao sa CO2 i onda je ovaj vanjski tlak je zdrobio bocu. Dobro. E, sad nastavi, dakle, ovo tu nema veze sa onime što se događa tu, osim utoliko što je to bila jedna zgodna, nemoj da to procuri jer budu nas izbacili van ovoga. Znači, ovo je bila samo jedna digresija, a ovoga mi nastavljamo sa ovom jednadžbom. Dakle, imali smo difeniloksalat, dobili smo jedan ovakav međuprodukt, dobili smo dioksetandion, to je znači ovo, ovo je dioksetandion. E sad, dioksetandion svoje pobuđenje predaje fluorescentnoj boji. U ovom slučaju ta fluorescentna boja je difenilantracen i raspada se na dvije molekule CO2. Daj im to, molim te, pokaži. Znači, ako pukne ova veza ovdje, i ako pukne ova veza ovdje, i sad ove dvije veze koje se trše, ako se ova, kad bi se ova presložila tu i ova tu, dobili bi zapravo dvije molekule CO2. Dakle, on se može raspadati, on je nestabilan, raspada se na dvije molekule CO2. I sad on svoje pobuđenje predaje fluorescentnoj boji, raspada se na 2 CO2 i sad ta fluorescentna boja se relaksira, relaksira se tako da otpušta svjetlost one valne duljine ili one boje koje je u vezi sa strukturom te fluorescentne boje. E, sad idemo dalje. Imamo dva pitanja za vas. Viktore, ti imaš svoj zadatak sad. Imamo dva pitanja za vas. Jedno pitanje je, može li reakcijska smjesa svijetliti nekom drugom bojom osim plavom? I drugo pitanje je, što će se dogoditi ako reakcijsku smjesu zagrijemo ili ohladimo? Znači, još jedan put, možemo li napraviti da ovo svijetli nekom drugom bojom, a ne plavom? Kako? Koje kemikaliju promijenimo? Znači, umjesto ovog tu 9-10 difenilantracena da stavimo nešto drugo. A što drugo? Znači, možda neku drugu fluorescentnu boju, jel tako? Odlična ideja, izvrsno, jako sam zadovoljan. A šta će se dogoditi? Sad, mislim, nismo mi bez veze napravili ove dvije epruvete, jednu ćemo malo zagrijati, a jednu ćemo malo ohladiti. Što mislite, što će se dogoditi kad zagrijemo ili kad ohladimo reakcijsku smjesu? Možda eksplozija, dalje prijedlozi. Intenzitet svjetlosti će se promijeniti. Kako? Da. Evo imamo ideje da će se boja promijeniti, to je isto zanimljiva ideja. Dakle, možda možemo na boju utjecati tako da se ovoga... Tu mi samo stavi. Hvala. Dakle, imamo do sad ideje. Znači, jedna ideja je da će doći do eksplozije. Hoće doći do eksplozije u oba dvije ili u samo jednoj i kojoj? Ona koja se grije će doći do eksplozije. Dobro, to je jedna teorija. Druga teorija je da će, šta smo rekli, da će se promijeniti intenzitet svjetla, da će se promijeniti boja. Ako se promijeni boja, kako bi se mogla promijeniti boja? Znači, recimo, ona koja je na toplom da bude crvena, ona na hladnom kakva bi mogla biti?
Ajde, znači ovako, u znanosti kad imamo situaciju, dakle, razni ljudi imaju razne teorije što bi se moglo dogoditi, onda se koristimo nečime što se zove pokus, jel tako? Pokus služi da otkloni nedoumicu. Imamo različite ideje o tome što se u sustavu može dogoditi, napravimo pokus i onda nam pokus, ako smo dobre sreće, pokaže šta se ima dogoditi. Pa evo, ja ću sad, hoći ti toplu ili hladnu vodu? Svejedno. Ajde, ti hladnu, ja ću toplu, da ovaj put... obrnuto napravi. Sad gledaj, sad imam mikrofon, sad mi je to problem. Ovako ćemo to napraviti. Evo, daj ti staviti, ili vidite svi. Dakle, ja ću sad svoj staviti u vruću vodu, a Zvonimir će staviti u hladnu i on će ovako dignuti i pokazati. Dakle, ovaj je u vrućoj vodi, ovaj je u hladnoj vodi i da vidimo što se dogodilo. Do sad još nije došlo do eksplozije, što ne znači da neće. Ajmo vidi, dakle, ova je bila u vrućoj vodi, ova je bila u hladnoj vodi. Šta se dogodilo? Znači, ona koja je bila u vrućoj vodi svijetli intenzivnije, a ona koja je bila u hladnoj vodi svijetli manje intenzivno. To je bila jedna od teorija koju smo imali. Daj sad ti uzmi ovu, meni daj ovu da vidimo da li se stvar da obrnut. Evo, znači sad ova svijetli, znači ovoga, daj još ti malo dohladi da se to bolje vidi. Nešto nisam zadovoljan s time. Evo, sad će se bolje vidjeti. Dobro, evo, vidi se. Znači, ona reakcijska smjesa koja je pri višoj temperaturi, ona intenzivnije svijetli. Što mislite, kad bi sad ostavio ja ovu u toploj vodi, a Zvonimir u hladnoj vodi, koja bi dulje svijetlila? U toploj ili u hladnoj? U hladnoj. Zašto u hladnoj? Sporije, znači u hladnoj temperaturi reakcije idu sporije, ali onda traju duže. A na višoj temperaturi reakcije idu brže, ali se brže potroše reaktanti. Evo tu ćemo ih ovako staviti. E sad drugo pitanje je bilo što će se, dakle prvo pitanje može li reakcijska smjesa svijetliti nekom drugom bojom osim plavom? Bilo je predloženo kao odgovor da može i da bismo mogli upotrijebiti neke druge fluorescentne boje. Pa koje bismo to boje mogli upotrijebiti? Evo, recimo ove. E sad ne znam koliko vi tu vidite. Ovo tu se zove rodamin B. Ovo se zove rubren. On bi trebao svijetliti žuto. Pa imamo bisfeniletinilantracen. Znači to je slično ovo difenilantracenu. S ovim smo se već upoznali. Taj nam je poznat. Ovaj ima bisfeniletinilantracen. Ovaj tu je derivat koji ima u položaju 1 klor. A postoji još i derivat koji ima u položaju 1 i 8 diklor. To je jedan spoj koji je Zvonimir sintetizirao kod mene na institutu Ruđer Bošković. O čemu će vam pričati u nastavku predavanja. I još imamo ovaj jedan derivat naftacena. Mi smo sad tu donijeli sa sobom nekoliko tih ovoga epruveta. E, a sad za sljedeći pokus će nam trebati 5 dobrovoljaca. Prema tome, molim 5 dobrovoljaca iz publike da se javi, da dođu na pozornicu, da zajedno napravimo pokus. Ajmo. Ajde, možete i učenici sa zimske škole kemije ako hoćete. Ajde, odi. Odi, odi. Odi. Može i neko od nastavnika isto, da pače. Ajde. 1, 2, 3, 4. Još nam jedan dobrovoljac treba. Ne, 1, 2, 3, 4. 5. I još jedan. Još jedan dobrovoljac nam treba. Ko će? Šta ćemo sad? Nemamo više dobrovoljaca. Hoće neko možda od nastavnika? Ajde, Viktor. Evo, odi Viktore. Evo, sad ćete dobiti ovako, svak će dobiti, daj Zvonimire, ti se stani tu, ne, tu, da, uh-huh. Tu se stani, sad ću vam dati ovoga. Pazite samo. E, sad vam trebam dati otopine peroksida, samo da ih nađem. B, P. Evo, sad ćemo napraviti jedan pokus. Pokušat ćemo dobiti sve boje spektra. Znači, sve glavne boje spektra. Da vidimo o čemu uspjeti. Evo, crvenu smo dobili. Viktor je dobio crvenu boju. Bravo, Viktore.
Evo, narančaste boje, odlično, tamo imamo ljubičastu, mogu si još malo peroksida dodati, ali dobro, ajde. Imamo, aha, možda da, ali dobro se vidi. Dobro, dobro, dosta, dosta tog peroksida, dosta, evo. Dobro. Evo, sad ih možete slikat, recimo, na primjer. Dobro. E sad mi nemojte pobjeći, sad dobro ste napravili pokus, morate dobiti nagradu. E, ovako ćemo napraviti, sad ćemo staviti ove epruvete, čekaj, ovo ćemo maknuti, tu stavi. Poreda ih, a ja ću, svak nek dođe do mene, za nagradu dobijete jedan periodni sustav elemenata. Evo ga. Kako je dobar, jel da? Evo, mogli ste se i vi javiti kao dobrovoljci, pa bi sad dobili periodni. Ajde, jedan aplauz za ovoga naše eksperimentatore. E, sad možete na mjesto. Hvala. Dobro. E, i sad imam jedno pitanje. Dakle, dobro, još jedan put da pogledamo. Znači, uspjeli smo dobiti promjenom, znači, tako da smo umjesto bisfenil, umjesto difenilantracena smo stavili neke druge ovoga boje i uspjeli smo dobiti sve boje spektra. Crvenu, narančastu, žutu, zelenu, plavu i ljubičastu. A sad je ovoga, moje pitanje, da li ste već negdje u životu tako nešto vidjeli, da nešto tako svijetli? E, one narukvice, da, sad ćemo vam ih podijeliti. Sad će mi trebati ovoga Ilija, dođi. Znaš šta treba, Mija, ti ćeš mi doći. I Viktor. Znači, pazi samo da ti se ovo ne prosipa. Tu izvadiš, tu su ti čepići. Dakle, svak dobije jednu narukvicu, ali ih nemojte lomiti. Viktore, skineš ovaj selotek s ove strane. Tu ti je čašica sa onim nastavcima, ako ti ponestane. Imamo po jednu narukvicu za svakoga. E, kad dobijete narukvicu, nemojte je odmah prelomiti, nego ćete je prelomiti kad vam ja to kažem. Svakome daš jedan onaj konektor. Ako ponestane konektora, imamo ih još. Znači ovako, te svjetleće narukvice su zapravo poseban slučaj svjetlećih štapića. Ovo tu je svjetleći štapić. A svjetleći štapić se sastoji, znači, od plastične stjenke koja je relativno savitljiva. U toj plastičnoj stjenci, znači, imamo dvije otopine. Imamo vanjsku i unutarnju otopinu. Unutra se nalazi jedna staklena ampula koja pluta u tom svjetlećem štapiću. I sad u staklenoj ampuli se nalazi dibutil ftalat kao otapalo. To je dibutilni ester ftalne kiseline. A ftalnu kiselinu smo danas učili. Znači, učili smo je tamo kad smo govorili o luminolu i poslije kad smo govorili ovoga... Di smo je drugi put spomenuli? Negdje. Dobro. Imamo fluorescentnu boju i imamo aktivirani ester oksalne kiseline. A u vanjskoj otopini se nalazi vodikov peroksid, dimetil ftalat, jedan drugi ester ftalne kiseline, terzbutanol, znači to su dva otapala, ovaj terzbutanol pomaže da se vodikov peroksid otopi unutra i onda imamo još katalizator ili inhibitor kojim reguliramo brzinu i intenzitet te reakcije. Obično se kao katalizator upotrebljava nekakva baza, recimo natrijev salicilat, a kao inhibitor se može upotrijebiti oksalna kiselina. To su najčešći, ali može i nešto drugo. Evo, dobro, ako smo sad dobili, znači, svi smo dobili ovoga, te narukvice,
I sad ću vas zamoliti, a neki su već dobro, ne. Znači, sad ćemo na 1, 2, 3. Dakle, prvo molim potpunu tišinu i onda ćemo u potpunoj tišini na 1, 2, 3 prelomiti. Kad vam kažem, i onda ćete čuti kako pukne ono staklo. Znači, čućete pucanje tog stakla unutra. Jesu svi dobili narukvicu? Jeste svi dobili konektor? Jel fali nekome? Ne? Dobro. Onda molim Viktora i Iliju i Miju da mi ovoga donesu tu ove kutije. Evo, sad ćemo... Pa daj ti, jer ti imaš ovo, pa možeš. Evo, bude Zvonimir vam rekao. Ajde, tišina. Ajde na 3-4 sad. 3-4 sad. Evo, čujete kako... Ne bojte prejako savijati da vam ne pukne i ovaj vanjski omotač. Znači, dovoljno je lagano, samo da staklo pukne. Samo lagano da pukne staklo. I onda, dakle, čuli ste da je to staklo puklo. I to su ovoga... I sad imate svjetleću narukvicu, možete si staviti narukvicu oko ruke, možete nositi doma. Pitanje je bilo koliko svijetli, pa svijetli par sati, do jutra će sigurno svijetliti. Naime, intenzitet svjetla eksponencijalno opada. Di mi je treća ova? Dobro, doći će. Aha, dobro. E, sad si ti. Evo sad ovako, u nastavku predavanja, dakle, Zvonimir je bio kod mene na Institutu Ruđer Bošković i ovo ljeto je radio, pa tako malo se igrao u laboratoriju i sintetizirao je neke spojeve, pa mnoge spojeve sintetizirao, tu će vam dati ovoga nekakav odabrani prikaz onoga što je radio. Evo, Zvonimire, izvoli. Evo ovako, ja kad sam došao raditi malo na Institut Ruđer Bošković, počeli smo razmišljati o ovim štapićima i ideja je bila da probamo napraviti neku fluorescentnu boju koja do sad nije komercijalizirana, znači boje koju ne možete kupiti u svjetličnim štapićima. Naravno da ne možete izmisliti novu boju, potpuno novu boju jer su poznate boje spektra, ali možete sintetizirati spoj koji će biti fluorescentna boja, neka do sad nepoznata ili možda nekomercijalizirana. I to je bila ideja. Mi smo sintetizirali više boja, mi smo čak nekakve oksalatne diestere sintetizirali, ali ja nemam vremena pokazati vam sve, pa ću pokazati samo jedan spoj. Spoj koji sam ja sintetizirao zove se 1,8-diklor-90 bisfeniletinil antracen. 1,8-diklor-90 bisfeniletinil antracen. I on svijetli otprilike ovako nekom bojom, iako je teško pogoditi u PowerPointu boju, ali otprilike ovako nekakva žuto-zelena. I sad, ovdje vam je prikaz reakcijske smjese kako je to izgledalo. Znači, mi smo uzeli fenil acetilen i njega dodavali na natrij otopljenu dioksanu. Naime, natrij je metal, to znate svi, ali ono što možda ne znate je da je njegovo tališe na otprilike 95-96 stupnjeva. Znači, to nije puno, vi možete praktički doma rastaliti natrij na 95-96 stupnjeva, on se jednostavno pretvori u tekućinu. Znači, vi rastalite metal na relativno niskim temperaturama. I sad, vrelište dioksana je više od tališta natrija, onda smo jednostavno zagrijali u uljnoj kupelji dioksan i rastavili taj natrij i stvore se jako fora kuglice. I onda smo dokopavali kroz injekciju fenilacetilen na taj natrij. Ono što je bila ideja je dobiti fenilacetilidni anion, to je jedna ovakva struktura gdje ovdje gore negativni naboj. I sad, što su mi s tim fenilacetilidnim anionom? Nije on bez veze. Ovdje vam je prikaz pune aparature, dakle ovo je mješalica i grijač, uljna kupelj, dioksan, natrij unutra, ovo je fenilacetilen, hladilo, klor, kalcijeva cjevčica. Naime, vlaga je nama u toj reakciji smetala, znači mi u toj reakciji nismo smjeli imati vlagu zato što vlaga, odnosno voda iz zraka, nam je uništavala spoj. Znači vlaga, onaj spoj koji mi dobijemo, ona bi ga uništila. Dakle, moramo staviti ovako jednu cjevčicu kroz koju zrak kad prolazi, ona navlači vlagu umjesto da dolazi unutra. I sad, kako je dalje reakcija išla, mi smo na ovaj fenilacetilidni anion dodali 1,8-diklor-antrakinon. To je jedan komercijalno dostupan spoj koji izgleda ovako, evo možete vidjeti. Ono što se događa je da se taj anion adira s obje strane prstena na taj antrakinon. I sad, ovo nije ovaj spoj koji smo mi htjeli dobiti, to nije ovaj spoj, mi ne želimo to, nego moramo dalje ići sa reakcijom. I ono što sam ja tad napravio, da sam dodao kocitrov diklorid
dihidrat u ocetnoj kiselini u DMF-u. Ova reakcija se zove reduktivna aromatizacija i dobio sam ovakav spoj. Dakle, jednostavno sam izbacio vodu sa svake strane i dobio ovaj spoj, 1,8 diklor. I sad taj spoj svijetli ovakvom bojom. Mi smo još neke radili, mi smo radili gdje ovdje metoksi, gdje ovdje hidroksi, 1 klor, 1,8 diklor, bez ovog etinila i tako dalje. Ovo je otprilike kako izgleda neki dijelovi tog postupka. Dakle, ovo je soksletov ekstraktor gdje vi, jer vi kad dobijete reakcijsku smjesu u kemiji, kad sintetizirate nešto, onda imate puno spojeva pomiješanih. Ali vi ne želite te sve spojeve, vi želite samo ono što ste htjeli. Onda morate to nekako očistiti. To je kao da kupite nešto u dućanu i sad u vrećici dobijete pola tog što ste kupili, a ostalo neko smeće. Vi ne želite to, vi želite čistu tvar i onda morate to čistiti na razno razne načine. Ovo je jedan od načina. Drugi način je kromatografija na koloni i ovdje su prikazane frakcije te kromatografije. I sad može se vidjeti da smo relativno dobro odijelili na koloni te frakcije, zato što broj 2 je ovakve boje, broj 4 je ovakve boje. To su očito različiti spojevi, nama je trebao broj 2, to je ovaj naš spoj. Evo ga, sad će... Dobro, znači ovako, osim Zvonimira, dakle još su neki ljudi radili kod mene na Institutu Ruđer Bošković, imali smo 13. svibnja u sklopu otvorenih dana instituta, imali smo niz radionica za učenike, pa smo tako imali, dakle svatko od nas na institutu je imao jednu svoju radionicu, moja radionica se zvala Kemija svjetlećih štapića, ovdje su imena učenika koji su radili kod mene na toj radionici i evo sad ću vam na brzinu pokazati što su oni napravili. Krenuli smo od toga da boje kad se miješaju mogu se miješati subtraktivno i aditivno. Subtraktivno je ono miješanje koje nam je intuitivno jasno. To je kad miješamo tempere, to je ono miješanje kako imamo recimo u tiskarstvu. Međutim, osim subtraktivnog miješanja postoji i aditivno miješanje. Aditivno miješanje imamo u slučaju kad miješamo obojene svjetlosti. Primjerice, ako imamo reflektor, ako imamo svjetlost neke boje, kad sve boje pomiješamo, dobijemo bijelu boju. I sad je bila moja ideja, ajmo vidjeti ako imamo tri osnovne boje od ovih boja, znači crvenu, zelenu i plavu, možemo li miješanjem određenih omjera crvene, zelene i plave boje postići da nam reakcijska smjesa svijetli bijelom svjetlošću. To je bio zadatak koji sam zadao učenicima. I evo to tu piše, to smo napravili tako da smo složili jedan trokut, znači jedan trokutasti dijagram kakav se obično koristi kod faznih dijagrama, znači u ovoj točki tog dijagrama je maksimalan udjel, ovi brojevi nam znači koliko mikrolitara smo stavljali, znači 3-2-1 recimo, tu se nalazi 3-2-1, znači da ćemo pomiješati 300 mikrolitara crvene svjetleće tekućine, 200 zelene i 100 mikrolitara plave. Uvijek nam je ukupni volumen 600 mikrolitara. I onda smo rekli, ok, ako uspijemo pogoditi pravi omjer, jer naravno da nisu te boje uvijek baš istih intenziteta, ako uspijemo pogoditi pravi omjer, dobit ćemo otopinu koja svijetli bijelom svjetlošću. To smo radili u ependorficama, ependorfice su znači male plastične kivete u koje smo onda sa mikropipetom dodavali. Evo kako je to sve skupa izgledalo, radna atmosfera, znači uzeli smo ove svjetleće štapiće, aktivirali smo ih, onda smo ih sa skalpelom prerezali, izlili u čašu i onda smo iz čaše pipetirali. Evo tu je jedna pločica stiropora gdje su zapiknute, to ćete vidjeti, ovo je Luka koje radi, ovo sam ja, ne znam ili se baš vidi, ne vidi se. Ovo su ove čašice sa svjetlećim bojama. I to je, znači, to je taj komad stiropora na koji su napikane te ependorfice u koju smo svaku stavili određeni volumen i to je naš rezultat. Vidite li ovdje bijelu boju? Ne vidimo, naravno. Naime, u znanosti često ne uspije sve onako kako smo zamislili. To je relativno normalna pojava, dakle na to se moramo naviknuti. Treba jako puno pokusa napraviti da bi se dobilo ono što čovjek hoće. Međutim, taj pokus nije bio sasvim beskoristan. On nam je pomogao da zaključimo da u ovom slučaju intenzitet boje puno, dakle crvena je očito najjačeg intenziteta. Dovoljno je da u reakcijskoj, odnosno da u smjesi ima samo malo crvene boje i ona potpuno prevlada. Zatim je druga po redu zelena boja,
a najmanje intenzivna je plava boja i to nam je bio putokaz što dalje treba napraviti. Ova radionica koju sam vam pokazao je trajala samo jedno prije podne. Učenici su došli u 9 sati na Institut Ruđer Bošković i ja sam imao vremena do 12 sati, znači ispričati im što trebaju raditi, napraviti cijeli posao i vidjeti šta smo dobili ili nismo dobili i naravno da se više od toga nije moglo napraviti u tako kratkom vremenu. Međutim, to je bio poticaj za dalje i onda sam ja dogovorio sa mojim sljedećim gostom Večeri kemije, a sljedeći gost je Ilija Srpak, Ilija izvoli. Znači, Ilija Srpak je večeras došao iz Varaždina u Rijeku da nam ispriča ovoga što je on radio kod mene. Inače, Ilija Srpak je, pričat ćemo još o njemu, dakle, Ilija je redoviti sudionik Međunarodnih kemijskih olimpijada. Ove godine je osvojio, odnosno prošle školske godine osvojio srebrnu medalju, godinu dana prije toga je osvojio brončanu medalju, ide i na druge olimpijade, sad je bio u Indiji na međunarodnoj astrofizičkoj olimpijadi, sad da ne nabrajam sve jer bi to trajalo dugo, dakle osvojio jako puno medalja i išao na puno olimpijada. Znači, Ilija je došao kod mene na Ruđer i nastavio je tamo gdje je ova ekipa stala. Evo, Ilija, ja ti dajem mikrofon i ti ispričaj šta si radio kod mene. Dobro. Evo, jel me se čuje? Mogu se čuti, tada vjerojatno da da. Ok, ako se snađem sa ovim kako to radi. Ajmo radi. Dakle, da, dobro večer. I, znači, prvi put kad sam ja došao na kad smo to radili na Ruđeru, bilo je 1. rujna i profesor mi ispričao svoj problem i postavili smo nekakav drugi omjer. To je bio omjer crvene naprema 7 naprema plave i kao 1 naprema 3 naprema 9. I sad što to zapravo znači, ovdje vidite slike kako nam je išlo. I znači, kad postavimo ovakav trokut, znači, ne znam da li su upoznati sa trokutasnim dijagramom. Ako gledamo recimo crveni vrh, onda prvi, to je kružić koji se nalazi u tom vrhu, sadržava samo crvenu. Kako idemo prema dolje, udio crvene se smanjuje. Znači vidimo ovdje udio 6 od 6, ovdje je 5 od 6, 4 od 6, 3 od 6, 2 od 6, 1 od 6 i u zadnjem je 0 od 6, to je općenito crvene. Isto to se gleda od zelene, od 6 prema 0 i od plave, 6 prema 0. I sad, opet možemo uzeti za primjer 3, 2, 1, kad postavimo omjer 1, 3, 9 i uzmemo da nam je ukupan volumen ostao stalan, to je 600 mikrolitara, možemo dalje računati. Imamo 3 pomnoženo sa intenzitetom 1, to nam je 3. Onda imamo 3 pomnoženo sa intenzitetom 2, to nam je 6 i 1 pomnoženo sa intenzitetom 9, to nam je 9. Kada to zbrojimo imamo ukupno 18 i sad preračunamo kao udjele. 3 podijeljeno sa 18, to je 1/16, 6 podijeljeno sa 18, to je 1/3 i 9 podijeljeno sa 18, 1/2. To je, sada sve to pomnožimo sa 600 mikrolitara i dobijemo da trebamo staviti 100 mikrolitara crvene, 200 mikrolitara zelene i 300 mikrolitara plave. I sad smo to morali napraviti za svaki kružić u ovom dijagramu. Evo, dakle, ovo su rezultati koje smo dobili. Znači, da li vidite bijelu? Na ovoj slici baš ne. Na ovoj, ovo nešto liči na bijelu. Ili ovo, ili ovo. Znači, skužili smo da je jako stvar u osvjetljenju. Znači, svjetlo koje imate pod kojim slikate nije, znači, da ako slikate pod daljnim svjetlom ili u nekoj prostoriji ili u potpunom mraku, neće dobiti istu sliku. Sad, drugo je što nam uopće fotoaparat može zabilježiti, ali dobro. Znači, vidjeli smo da smo nešto bliže, ali još uvijek nije to, još uvijek vidimo da je recimo, kad gledamo zelenu i plavu, još uvijek zelena puno jača od plave. I onda smo trebali to ispraviti. I onda su došli Zvonimir i profesor kod mene u školu, prvo gimnazije Varaždin, i onda su tu odlučili napraviti isti eksperiment sa novim omjerom. Znači 1 naprema 2 naprema 12, crvene naprema zelene naprema plavom. I kad opet uzmemo isti primjer, opet 3 naprema 2 naprema 1, sad ćemo brzo to izmnožiti, 3 puta 1 je 3, 2 puta 2 je 4 i 1 puta 12 je 12, zbrojeno imamo 19, 3 puta plus 4 plus 12, i opet postavimo kao udjele, pomnožimo sa 600 i dobijemo sad tu nekakve brojeve 95 mikrolitara crvene, 126 mikrolitara zelene i 375 mikrolitara plave. To opet napravimo za cijeli dijagram. Ovo je kako je sad postupak tog punjenja, vidimo da se smanjuje od vrha, crvenog vrha prema dolje, punjenje sa zelenom i na kraju dobijemo ovaj rezultat. Sad već vidimo ovdje tu da se počne formirati nešto što bi moglo ličiti na bijelu. Naravno, je li to točno bijela ili ne, opet, ne možemo znati, sad možemo ići
isprobavati još detaljnije te omjere. Sad, ako pretpostavimo da je savršena bijela samo jedan idealni omjer, postoji mogućnost da ga mi sami nikada nećemo pogoditi. Ali možemo reći da je ovo već kao treći pokušaj, treća iteracija puno uspješnije nego što je bila prva ili druga. Sad, jedno pitanje je zašto postoje baš tri osnovne boje? Zašto ne dvije, četiri, pet? Zašto to gledamo na taj način? Zašto imamo RGB sustav u našim uređajima? Zašto ako spojimo piksele koji su crveni, plavi i zeleni, zašto možemo vidjeti bijelu boju? Ima neko odgovor, ideju? Znači, upoznati, da, čuo sam sad jedan odgovor. Znamo da u sunčevom spektru, zašto je ono bijelo, zašto je to kontinuirani spektar. Znači, vidimo sve valne duljine vidljive svjetlosti. Ovdje govorimo samo o tri valne duljine, što očito nije cijeli spektar. Mi svejedno vidimo bijelu, zašto je to tako? Možda zato što je naš oko razlog. Znači, sad je način na koji oko percipira boje. U oku zdravog čovjeka postoje tri vrste čunića, to je stanica koje se zove čunići, koji percipiraju boje. I sad, ovisno o njihovoj pobuđenosti, sa svjetlosti koje dolazi u naše oko, mi ćemo vidjeti boje različito. Znači, vidimo da postoji jedan čunić koji ima maksimum u plavom dijelu, jedan koji ima zelenom i jedan koji ima u narančasto-crvenom. I sad, ako na primjer dođe svjetlost koja je zelena, najviše će se pobuditi ovaj čunić pod slovom M, malo manje ovaj pod slovom L, a najmanje ovaj pod slovom S. I sad oko prepoznaje tu kombinaciju pobuđenja i šalje informaciju našem mozgu koji to onda detektira kao određenu boju. I sad, ako bismo mi recimo mogli da... I sad, bijela boja isto znači pobuđenje posebno, recimo samo jedna... znači, s broj tri valne duljine možeš pobuditi čunića da mi vidimo bijelu. I to je ono što radi zapravo računala. Mijenja intenzitet kako bi smo točno mogli vidjeti bijelo. I sad, pitanje je što se vidi ako oko ne radi kako bi trebalo. Znači, ako mi imamo normalan vid, znači, svi ste čuli za daltonizam, to danas više nije službeno ime te bolesti, ali recimo, što ako bi osoba imala problem sa čunićem koji razlikuje crveno i zeleno, to jest čunić M ili L, kako bi ona vidjela ovaj trokut? Najvjerojatnije čini se vidjelo bi ga ovako. Sad, ako je neko od vas daltonist, znači to čak nije toliko rijetka bolest. Ako je netko od vas daltonist, slovo nek dođe i kaže nam da li to izgleda ovako ili ne. Znači, jasno razlikujemo žuto-zelenu od plave, ali nema razlike između crvene i zelene. Isto tako, ako postoji problem u S čuniću, osoba nema problem u razlikovanju zelene i crvene, ali apsolutno ne može razlikovati plavu i recimo zelenu. Plavu ili žutu, znači zeleno, žuto, cijelo ovaj tu dio zla je isto toj osobi. Tako da... Sada nešto o zimskoj školi kemije od profesora. Nešto ćemo reći malo sad o zimskoj školi kemije. Dakle, zimska škola kemije koja upravo traje održava se u Prirodoslovnoj i grafičkoj školi Rijeka od 9. do 13. siječnja. Ima 9 polaznika, tu sam ubrojao i Noa među polaznike. Noa, pozdrav, gledat će nas na YouTube-u. Dakle, predavači na zimskoj školi kemije su profesor Željko Grgurić, Viktor Škorjanc i Mija Bušljeta. I ja, naravno. A gosti predavači su profesor Srećko Valić, Zvonimir Mlinarić i Ilija Srpak. Oni su upravo sad imali svoje predavanje. I naravno, zahvaljujemo se ravnatelju škole, profesoru Radenku Bradiću, što je omogućio da se sve ovo odvija. Također, jedan od, dakle, treba spomenuti Institut Ruđer Bošković, koji je isto pomogao ovu školu. Znači, tu se zahvaljujemo ravnatelju Instituta Ruđer Bošković, doktoru Tomi Antičiću, koji ima jako puno razumijevanja za ovakve popularizacijske, edukacijske aktivnosti. Mi imamo u planu na institutu napraviti Ruđerov interaktivni laboratorij, međutim, za to sve skupa treba puno novaca, pa onda dok čekamo da to napravimo, onda radimo ovako malo kao idemo
okolo i radimo tako razne edukativne i popularizacijske događaje. Ovaj događaj je također i dio ciklusa kemijsko-inženjerskih radionica HDKI-a. To je jedan ciklus koji sam ja pokrenuo početkom prošle godine. Tu se moram najviše zahvaliti profesoru Anti Jukiću sa Fakulteta kemijskog inženjerstva i tehnologije, koji ima jako puno ovoga razumijevanja i jako nas podržava u tome. I također želim se zahvaliti Zdenku Blažekoviću, tajniku HDKI-a. Da sad puno ne pričam, pozivam vas kad imate vremena da posjetite stranicu radionica HDKI. Znači, dovoljno je da upišete ili ovu adresu ili da u Google upišete radionice HDKI-a i tamo ćete naći sve izvještaje o svim aktivnostima koje smo do sada napravili, a imamo i velike planove za budućnost. Nešto bi iskoristio priliku da kažem i nešto o sličnim projektima. U Prirodoslovnoj školi Vladimira Preloga u Zagrebu pokrenuo sam ove školske godine praktikum iz kemije za darovite učenike. Znači, ovo što sad ovdje radimo svaki dan, tamo radimo svake subote. Nalazimo se svake subote u 9 sati, onda od 9 do 1 radimo neku vježbu i to su vježbe koje su odabrane tako da su to takve vježbe koje se ne rade niti u školi, niti na fakultetu. Znači, to je jedina prilika, to su inače vježbe iz Preparatory Problems za Međunarodne kemijske olimpijade. Taj praktikum vodimo profesorica Mara Husajn, Zvonimir Mlinarić i ja i tu se moram zahvaliti profesoru Zlatku Stiću, ravnatelju Prirodoslovne škole Vladimira Preloga, što nas je podržao u tome i ovoga što je omogućio da se to sve skupa događa. Imamo i dogovore sa Prvom gimnazijom Varaždin, održali smo već dvije radionice tamo, a imamo i još neke ovoga planove, ali to neka za sad ostane iznenađenje. Tu želim spomenuti profesoricu, moju kolegicu, profesoricu Lidiju Klamfel, s kojom surađujem, i naravno ravnateljicu škole, profesoricu Janju Banić. Ono što meni u životu posebno je važna stvar kojom se bavim zadnjih godina, to je pripremanje učenika za Međunarodnu kemijsku olimpijadu. Te pripreme vode Agencija za odgoj i obrazovanje Republike Hrvatske i Hrvatsko kemijsko društvo, odnosno oni su imenovali svoje predstavnike koji to vode, a to su profesorica Branka Zorca Farmaceutsko-biokemijskog fakulteta i profesor Tomislav Cvitaš sa kemijskog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Ja sam se tome priključio 2005. godine, a Hrvatska sudjeluje u olimpijadama od 2000. godine. Nedavno je održan i veliki skup u Zagrebu svih kemijskih olimpijaca koji su do sad, znači svih učenika, danas su to već odrasli ljudi, znanstvenici, neki od njih imaju i svoje grupe u inozemstvu. Dakle, svi učenici koji su ikad sudjelovali na međunarodnim kemijskim olimpijadama. Ja kažem, ja sam od 2005. i do sad sam radio sa 36 učenika, znači tih godina od 2005. do danas. Pripreme započinju sa teorijskim dijelom priprema, gdje se sakupi približno 25 učenika. To su uglavnom učenici koji sudjeluju na državnim natjecanjima iz kemije i koji tamo ostvaruju zapažene rezultate, ali u principu može se javiti tko god hoće. Znači, može se javiti neko ko nikad nije sudjelovao na tim natjecanjima i onda se rade tako teorijske pripreme koje su puno, to gradivo je puno teže od onog gradiva koje se inače normalno uči u školi, i onda imamo jedan grozno težak izlučni test koji se piše par sati. Ja ga ne bih volio pisati jer bi se vjerojatno osramotio tamo. Uglavnom, jako je težak taj test i onda četvero najboljih učenika koji prođu taj test idu na daljnje pripreme, znači idu u drugi ciklus priprema, a to su pripreme u laboratoriju. I onda u laboratoriju to obično radimo u praktikumima kemijskog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta, koji je najbolje opremljen za takve pripreme, ali jedan manji dio priprema radimo i drugdje. Primjerice, na Institutu Ruđer Bošković, u Petoj gimnaziji Zagreb obično radimo vježbu iz polarimetrije, to je već jedna tradicija. I da, nećemo reklamirati kekse, ali da, postoje neke recimo rituali koje radimo svake godine na toj vježbi. Ljudi koji rade taj praktični dio priprema u laboratoriju, znači profesorica Vesna Petrović-Peroković sa kemijskog odsjeka PMF-a vodi organsku kemiju, kolega Ivan Nemet vodi analitičku kemiju, a ja vodim fizikalnu kemiju i nešto malo preparativne kemije. Ovogodišnji olimpijci, sve ste ih upoznali, znači ajmo jedan pljesak, Viktor, Zvonimir, Mija i Ilija. Dakle, tu su svi. Znači,
I sad možda da kažemo kako je uopće došlo do ideje da ovo sve skupa napravimo. Dakle, svake godine smo do sad imali pripreme u Zagrebu, a ove godine smo, tako to je bila jedna moja ideja, ajmo napraviti da jedan dio priprema bude u Rijeci. I onda smo evo tu je članak iz Novog lista, znači ove godine smo imali dio, dakle od 3 tjedna priprema, 2 tjedna smo radili u Zagrebu, a tjedan dana smo radili u Rijeci u prirodoslovnoj i grafičkoj školi. I radili smo cijeli dan, od 8:30 ujutro do negdje 5 popodne sa jednom kratkom pauzom za ručak. Napravili smo jako puno posla i onda smo rekli da je to bilo tako dobro da to moramo nekako ponoviti. Evo, ponovili smo, tako smo se dogovorili. Sad imamo malo proširene, a to sad nisu pripreme, to se sad zove zimska škola kemije. Ovo je prvi put, ja se nadam da nije zadnji put, bit će valjda još takvih inicijativa. I za kraj, znači, naime, kad smo radili te pripreme, onda sam ja učenicima zadao tako razne zadatke da naprave i obećao sam im da ako sve vježbe dobro naprave, ako dobiju dobre rezultate, tako da će to biti onda jednu nagradnu vježbu, i dobili su u četvrtak, a nisu znali šta će biti, onda su u četvrtak dobili nagradnu vježbu koja se zvala priprava triboluminescentnih kristala, pazite sad ovo, trijetil amonijeva, tetrakis, dibenzoilmetanato, europata 3. Zvuči grozno. Ovo tu je zapravo sad taj isti spoj, ali nacrtan malo pofarban u bojama, da se vidi koji dio imena odgovara kojem dijelu strukture. Znači, trijetil amonijev kation, to je u biti amonijev kation, ovaj obični amonijev kation je NH4+. E sad, ako od 4 vodika 3 zamijenimo sa etilom, onda se to zove trijetil amonijev kation, a anion je dibenzoilmetanato europat. Znači, ima dva ova, dakle ima tetrakis, znači da ima 4 ova ovdje liganda, to su dibenzoilmetanato ligandi, i ima atom europija. Ova zapravo sinteza nije uopće nešto komplicirana, zapravo jedna od jednostavnijih sinteza, ali ono što je posebno, po dvije stvari je ova sinteza posebna. Prvo je da se radi iz europijevog trinitrata, gdje jedna bočica od 10 grama košta 440 eura, pa vam je to valjda jasno zašto to ne dam baš bilo kome da rade. To se treba zaslužiti, imati čast raditi sa europijevim trinitratom. A druga zgodna stvar je da taj spoj ima svojstvo triboluminescencije. Zapravo, mnogi spojevi imaju svojstvo triboluminescencije ili fraktoluminescencije. To je pojava svjetlosti uslijed drobljenja ili mrvljenja materijala. Znači, imamo nekakav materijal koji kad drobimo, onda svjetluca. To nije tako rijetka pojava, ali je ovaj kompleks poseban po tome što ima vrlo jako izraženu tu pojavu, pa je možemo bez problema vidjeti. I to će biti zadnji pokus za večeras. Znači, ja ću sad podijeliti Zvonimiru, Viktoru i Iliću, svakome ću dati jednu, uzet ćemo Petrijevu zdjelicu, evo tu imamo jednu veliku i 3 male, znači to su Petrijeve zdjelice, i onda ćemo na poklopac od Petrijeve zdjelice prosipati malo tih kristalića i onda ćemo ih sa ovim drugim mrviti. Dakle, oni će se rasporediti tu malo po kafiću da svi to vidite. Znači, kad se mrvi, kad se drobi taj spoj, onda on svjetluca, i to je vrlo onako zgodno za vidjeti, neobično. Inače, to je taj spoj, on je ovako, recimo, žučkasto smeđe boje. Ako se osvijetli sa plavim svjetlom ili još bolje sa ultraljubičastim svjetlom, onda svijetli izrazito crveno. Baš je onako zgodno za vidjeti. Ne znam, sad mislim da nemamo tu nikakvu UV lampu, ali da je osvijetlite sa UV lampom, onda svijetli izrazito crveno, i to je ista ona boja koju emitira kad se drobi. I prije nego što završimo, ja bih se samo zahvalio. Dakle, htio bih spomenuti Nacionalni park Krka, od koje smo nedavno dobili donaciju za kemijsko-inženjerske radionice HDKI-a. Naime, jasno vam je da sve ovo što mi radimo, to košta i to neko treba platiti. Znači, i naša putovanja i ove kemikalije, spomenuo sam recimo tu jednu kemikaliju koja košta 440 eura. Pa ujedno i koristim priliku, ako vi osobno znate nekoga, ako imate neku ideju, dakle, ako postoji neko ko bi htio
ovoga, neka dobra duša koja bi htjela donirati nekakva financijska sredstva za ovo što mi radimo, mi ćemo biti jako ovoga zadovoljni i sretni, pa nam se javite. Zahvaljujem Društvu za promociju znanosti i kritičkog mišljenja, odnosno Riječkom ogranku društva, za pomoć u organizaciji Večeri kemije. Posebno bi izdvojio Domeniku Rus i Boru Rakamarića, koji nas ovdje snima. Može jedan aplauz. I ako možda slučajno neko od vas ima neko pitanje za mene ili za učenike, ima li pitanja? Ako nema, dobro, pitat ćete još poslije. Evo, ja ću sad prirediti ovaj zadnji pokus. Dakle, Viktor, Zvonimir, Mija i Ilija će se ovako rasporediti na četiri kraja kafića da vam malo dođe do stola i da vam pokažu to. I time smo mi zapravo završili, time će onda završiti ova večer kemije. Hvala vam svima na pozornosti.